Prijatelji, pozdravljam vas! Veliki dio baštovana, a i mladi vrtlari koji počinju da se bave uzgojom povrća, nisu upoznati sa namakanjem luka prije sadnje za zdravije i veće glavice, otporne na zarazne bolesti i štetočine. Pa idemo na još jedan video o ovoj temi. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam na tome. Poljoprivrednici počinju sa sadnjom ozimog luka od sredine oktobra do početka novembra kako bi stigli na vrijeme prije hladnoće. Za sadnju je potrebno odabrati vedar i suh dan, kao i primijeniti odgovarajuća gnojiva kako bi se osigurala obilna žetva. Glavni element koji je luku potreban u jesen je azot, ali đubrivo treba da sadrži i sumpor, bor, mangan i željezo. Svi ovi nutrijenti mogu se naći u drvenom pepelu. To je univerzalno gnojivo koje je pogodno za svo povrće i bilo koju vrstu tla. Prilikom sadnje luka u rupu treba dodati malo pepela kako bi se osiguralo da se povrće opskrbljuje hranjivim tvarima tokom cijele zime. Također je važno pridržavati se plodoreda. Nemojte saditi luk na gredicama na kojima su rasli krompir, mahunarke, peršun ili celer. Postupak namakanja luka sastoji se u sljedećem. U 1 litri vode dodajte 2 kašike kamilice i skuhajte. Ostavite da odstoji preko noći, a sutradan procijedite. Dodajte 1 kašiku sode bikarbone. U ovoj tekućini natopite luk 2 sata. Zatim ga osušite na suncu 1 sat i spreman je za sjetvu. Ovom metodom korijenje se razvija mnogo brže, što omogućava biljci da se ukorijeni i započne svoj ciklus rasta prije nego što nastupi zima, a ujedno ste stvorili povoljne uslove za njegov rast i očuvanje usjeva. Ova tekućina ubiće bakterije i druge gljivične bolesti koje mogu utjecati na karanfilić. Također će eliminisati grinje koje se možda kriju u vašim režnjevima bijelog luka. Dragi vrtlari, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama kako bi i oni znali pravilan uzgoj bijelog luka za krupne i zdrave glavice. Hvala vam na tome. Ovo je tekućina koja je svima dostupna, a jako efikasna i korisna za berbu krupnih i zdravih glavica bijelog i crvenog luka. Ne trošite mnogo novca na đubrivo. Zapravo, đubrivo za mnoge vrste povrća je svuda oko nas. Mi ovo radimo već nekoliko godina i ovim videom prezentujemo i vama. A vi, dragi prijatelji, prije nego krenemo sa novim videom, pretplatite se na kanal. Hvala vam na tome. Nijedna bašta ne bi trebala biti bez luka. Oni su svakako visoko na mojoj listi usjeva koje morate imati, zahvaljujući tome što konstantno obezbjeđuju skoro siguran proizvod iz vrlo jednostavnog razloga. To je vrlo nezahtjevna povrtlarska kultura i ne zahtijeva nikakvu njegu, a svježi ukusan mladi luk možete brati tokom cijele vrtlarske sezone. Zasađene u ovo doba godine, male lukovice lako puštaju korijenje prije nego što tiho otkucaju za zimu, spremne da polete mnogo ranije u proljeće. U jesen zasađen luk može dati svoj oštar plod do ranog ljeta, često cijeli mjesec ranije nego luk zasađen u proljeće. Ako ste opsjednuti lukom poput mene, shvatit ćete da je ovo zaista dobra vijest. Čini se da tretiranje sjemena namakanjem u vodi pokreće životni proces. Kao i svako živo biće, sjemenu je potrebna vlaga, toplina i kisik. Luk možete saditi i bez namakanja, ali natopljeni luk će brže niknuti. Također, možete natopiti sjeme luka prije sadnje kako biste podstakli brže klijanje. Ovo natapanje daće luku dodatnu ishranu i zaštitu od bolesti.
Ova zdrava žućkasta tečnost koja sadrži korisne vitamine, minerale, zdrave bakterije i hranjive materije, a koristi se ne samo za pravljenje ukusne hrane i ljudsko zdravlje, već i za pravljenje đubriva za cvijeće i uzgoja povrća, je surutka. Surutka je odlično prirodno organsko gnojivo, posebno za uzgoj u vrtu. Sadrži sve esencijalne hranjive tvari potrebne za zdrav rast biljaka, uključujući NPK i mikrobe koji mogu aktivirati naše tlo i učiniti ga hranjivim. Hvala vam što ste pogledali današnji video i nadam se da je bio od pomoći i da ćete koristiti ovu metodu. Pošaljite ovaj sadržaj i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa. Dragi prijatelji, pozdravljam vas. Pred nama je jesenska sjetva luka. Kao organski vrtlari, naš cilj je promovisati zdravlje biljaka. Ne možemo biljke prskati hemikalijama da bismo ih spasili, jer nam je cilj da imamo zdravo tlo i zdrave biljke. Da bismo bijelom luku stvorili povoljne uslove za njegov rast, za brzo nicanje i dobro razvijanje, a samim tim da bismo mu stvorili otpornost na zarazne bolesti i štetočine, mnogi poljoprivredni tehničari predlažu da bijeli luk namočimo prije sadnje. 1 kašiku sode bikarbone razmutite u 1 litri tople vode. Ostavite da se ohladi. U ohlađenoj tekućini čenove bijelog luka držite oko 30 minuta prije sjetve. Natapanje bijelog luka u sodu bikarbonu prije sadnje će poboljšati vaše češnjeve, ubiće bakterije i druge gljivične bolesti koje mogu utjecati na karanfilić. Također će eliminisati grinje koje se možda kriju u vašim režnjevima. Sa slike, ovo su režnjevi bijelog luka sa iste lukovice 7 dana nakon sadnje. Klinčić sa desne strane je prošao kroz namakanje sodom bikarbonom, a drugi nije. Kao što možete vidjeti, korijenje se razvija mnogo brže, što omogućava biljci da se ukorijeni i započne svoj ciklus rasta prije nego što nastupi zima. Nije obavezno potopiti bijeli luk prije sadnje. U stvari, postoji mnogo uspješnih uzgajivača bijelog luka koji ne učine ovaj korak i posade češnjeve pravo u zemlju i imaju prekrasan urod bijelog luka. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju.